Međunarodne humanitarne organizacije Humanity First i Ahmadija darovale su klinici za tumore opremu za liječenje onih najmlađih i najugroženijih. Tako su Zavodu za dječju onkologiju i hematologiju Mladen Čepulić darovane infuzijske pumpe i didaktička oprema. Zbrinjavamo djecu sa malignim tumorima u Hrvatskoj. Znači, to je rijetka i ozbiljna dijagnoza koja zahtijeva vrlo intenzivno liječenje. I to samo liječenje je vrlo skupo, kompleksno i skupo. Zato smo i potrebiti često za pomoć i za donacije, pa se ja i zahvaljujem organizaciji Humanity First. Akciju su podržali ambasadori Humanity Firsta u Hrvatskoj. Danas mi je srce veliko i puno zato što smo ovdje u ovoj klinici za djecu koja su oboljela od malignih bolesti. To je po meni jedna od najosjetljivijih i najtežih stvari i u životu djece i u životu svih roditelja. I upravo zbog toga bih htio zahvaliti ljudima dobrog srca, gospodinu Kanu, ovoj udruzi Humanity First koja svoju nesebičnu ljubav daruje kroz projekte ovakve ovdje u Hrvatskoj, već puno njih i u cijelom svijetu. Ali bez obzira na to što je osnovana organizacija vjerska, Humanity First, humanitarna organizacija, pruža humanitarnu pomoć diljem svijeta u 43 zemlje na 6 kontinenata, bez obzira na ikakvu vjersku, političku, nacionalnu pripadnost i bilo kakve druge predrasude. Pomaže diljem svijeta kroz poplave koje su bile i u Bangladešu, u SAD-u, koje su bile katastrofe, potresi, uvijek se uključuju, uvijek su na prvoj liniji kad treba pomoći. Tako u Hrvatskoj kad su bile i poplave ovdje. Glavni cilj Humanity Firsta i Ahmadije je služiti čovječanstvu. Te ove organizacije temeljene na islamu tumače tu religiju na pravi način, a to je ljubav i pomoć potrebitima.